Dragi naši, nadam se da uživate ovom božićnom izdanju od naše goste, članove Dječjeg zbora Srdelice. Pjevali su nam, a i pripremili su nam jednu lijepu predstavu jednostavnog naziva Božićna priča Srdelice. Seko, van je zima, samo što snijeg nije pao. Da se možemo malo grudati, sve bi Seko dao. Seko mila, Seko draga, jel te danas išta boli? Znaš da te anđele mali, najviše moje srce voli. Ivane, pusti Klaru na miru. Kako si, dijete milo? Kako ti je? Jesi li se naspavala i je li ti se snilo? Slaba sam ti, majko. Duga mi je noć. Čekam svoje prijatelje. Kada će mi doći? Doći će tvoji prijatelji, Klara. Blago onom ko prijatelja ima, a ti si hvala Svevišnjemu po tom pitanju bogata. Dobrota se nalazi u srcima ljudi. Prijateljstvo je vrijednije od svakoga blaga. Znam. Sudbina nam daje roditelje. Prijatelje biramo sami. Kada izabereš prijatelja, budi spor, a kad ga promijeniš, budi još sporiji. Prijatelja možeš imati jedino ako si prijatelj. Netko kuca, otvori vrata. Svakoj duši otvori u ovoj svetoj noći, jer nikada se ne zna tko ovih dana u naš dom može doći. Dobar dan svima! Draga Klara, evo nas ponovno. Došle smo te vidjeti. Ispričati ti kako smo vidjeli puno zvijezda, punih svjetlosti, zvijezda punih ljubavi. Vidjeli smo jata ptica kako lete i cvrkuću. Raduju se, jer mir i ljubav ovih dana dolaze u obitelji cijeloga svijeta. Anđeli nas čuvaju i radujmo se Božiću, veselimo rođenju Sina Božjega. On donosi mir i veselje siromašnim i bogatim, svim djevojčicama i dječacima. Pozdravljaju te svi škole, draga Klara. Doći će ti i oni drugi u posjetu ovih dana. Hvala, dragi moji prijatelji. Znala sam da ćete doći, da nikada neće ni dan proći, a da ne dođete meni i srcu mome. Što bi ja bez vas? Draga djeco, sad nešto zapjevajte. Za zdravlje moje sestre. I za sreću i zdravlje svima vama, da vas nikada ne stigne suza i tama. Draga Klara, ej, pa svi smo tu, pa skoro cijeli razred. Dobrodošli, dragi moji prijatelji. Moji stari kažu, kad je sveta Kata, snig na vrata. A kad je sveta Luce, ukaži nam sunce. Za koji dan je Božić i nova godina, darovi su uvijek dobrodošli. Neka darova bude gdje god pošli. Sveti Nikola nam je donio darke, igračkice, haljenice, kolačiće slatke.
Darove koje mi je dao Sveti Nikola, donijela sam ih tebi. Baš ste zlatni i zato svima puno hvala. Dao bi sve da se možeš iz kreveta dignuti. Sve bi napravio da ozdraviš. Pa da se igramo i trčimo svi zajedno, radosni sa nebeskim anđelima. Bilo bi to drago svima, svim dobrim ljudima, svoj djeci, svima nama koliko nas ima. E, draga djeco moja, kao da se jučer sve zbilo, nadamnom se tužno nebo svilo. Još mi tutnji u glavi, nesreća, skrika, vika, tutnji u srcu, kroz glavu prolazi mi ista slika. Prolaze sati, dani, tjedni i godine, u meni i svima nama tuga i bol. Istina i to da sam radosna kad na vi dođete, jer prijateljstvo je nešto najljepše što čovjek radi. Naš bi djed znao kazati. Triti vila, priko kuće vila. Prvi uja, drugi vina, treći Božeg mira. Bog ti dava sa svih strana. Bog će našoj Klari dati. Bog je milosrdan i svemoguć. Bog će Klari ljubav i zdravlje dati. Nemoj, majko, nemoj, oče, suzeliti. Klara će naša brzo ozdraviti. Zapjevajmo zajedno sa pastirima, zvonima sa nebeskim svjetlom, pjevajmo sa puno ljubavi. Dobar dan, dobra djeco. Dobar dan, mili moji prijatelji. Drago mi je da ste se okupili. Otvorena sam srca došao vama i našao vas kao radost i svjetlost, ljubav i mir novoga svetoga dana. Dobrodošao, putniče, u naš mali i skromni dom. Odmori se sa nama od puta svog. Okrijepi se, pojedi nešto i odmori. Ovo je naša kći Klara. Ovo je moja supruga Vesna, a ovo je moj sin Ivan. Ovi mali anđeli su prijatelji naše obitelji i došli su obići našu bolesnu Klaru. Hvala i tebi, putniče, što si navratio. Divno je što si došao, jer nikada se ne zna tko može doći u ovakvu svetu adventsku noć. Hvala, dobri oče i majku. Hvala, brate i sestro. Hvala i vama, anđeli mili moji. Kako da vam kažem koliko vas moje srce voli? Hvala i tebi, mila moja Klara. Uz tebe je Bog i nikada nećeš biti, a ni ostati sama. Počašćen sam gostoprimstvom i toplinom vaših riječi. Radost je u svakom srcu koje ima vašu ljubav. Klara, dijete, anđele moj mali, što se tebi dogodilo? Što je tvoje malo srce pogodilo? Kaži meni i srcu mom. Dragi nepoznati putniče, bila sam malena. Ne sjećam se dobro.
bila je velika nesreća, a pred mojim očima mrak i vatra. Tama se nadvila nad menom i mojim malim srcem. U teško me pogodila i svjetlost u tamu pretvorila. Hvala Svevišnjem što mi je dao ovako dobre roditelje i bracu, seke i prijatelje. Nikada nisam sam, ali gospodine, katkada sam tužna, jer ne mogu trčati i igrati se sa mojim prijateljem. Istina, dolazi mi mnogobrojna rodbina i drugi dragi prijatelji. Nikada nisam sam. Hvala i tebi što si došao u ove svete dane. Ho, evo i mene. Došao sam, djeco, preko 7 gora i 7 mora. Donio sam darove za sve dragi prijatelji. Napadalo se snijega, jedva sam došao do vaših kuća. Hladno je, ali u duši je toplo. O, nepoznati putniče, pozdravljam i tebe. Ja sam djeda Božićnjak. Dolazim dobroj djeci i dobrim ljudima cijeloga svijeta. Dobroj djeci za Božić i Novu godinu donosim darove. Ovdje svratim uvijek nešto ranije, jer volim slušati pjesme, pa rekoh sebi. Idem tamo gdje me nosi pjesma i Božić. Drago mi je, djede Božićnjače, što sam te upoznao. Poznata mi je tvoja dobrota i plemenitost. Znam koliko voliš djecu, pa pričaju o tebi po cijelome svijetu. Hvala ti što si takav, jer dobrote nikada dosta. Pa dobro nam došli, putniče i djede. Sretna je ova kuća što vas ima pod svojim krovom. Dani su darivanja, dobrote i ljubavi. Čuo sam vas malo prije kako pjevate. Volio bih vas još jednom čuti, ali Klara i ti pjevaj sa prijateljima. U božićno vrijeme pružamo mir i ruku mira svim ljudima. Pjevamo im o miru koji se svijetu navješta. Božić je zaista poseban u svakom životnom trenutku. Pa pjevajmo Božiću. Klara, zar ti nećeš pjevati sa svojim prijateljima, ovim dragim nebeskim zborom anđela? Hoću, putniče. Pa, zašto, Klara, i ti ne ustaneš i staneš u zbor? Ali kako, putniče? Pa ja ne mogu ustati ni hodati. Sve bih dala da mi je samo malo hodati. Ne mogu, putniče. Ja sam bolesna, nepomična. Ja vam se ne mogu ustajati već godinama. Ja sam bolesna, putniče. Klara, pođi među djecu jer ti možeš hodati. Pokušaj. Pokušaj, draga djevojčice. Hajde, ti to možeš. Hajde, Klara, digni se. Polako na nogice, ajde, i ustani. Klara, možeš ti to. Ajde, Klara, pokušaj. Ajde. Ajde. Ajde, Klara. Ajde, Klara. Ajde, Klara. Pa putniče, pa vi niste putni, gospodine. Bože moj, pa vi ste gospodin Svevišnji.